Pakao koje su prošle u nasilničkoj vezi, rijetke žene uspijevaju zaboraviti. No nakon izlaska iz takvog odnosa i procesa oporavka, najbolji način osamostaljivanja je pronalazak radnog mjesta. Upravo pronalasku radnog mjesta i nove šanse u životu usmjeren je novi projekt koji provodi ženska grupa Brod. Projekt je financiran od Nizozemskog veleposlanstva i radi se o tom da to je podrška ženama da se uključe na tržište rada, dakle da postanu konkurentnije. A konkurentnije će, nadaju se iz udruge Brod, postati zahvaljujući planiranim radionicama koje traju kao i projekt do svibnja iduće godine. Ta edukacija uključuje module od komunikacijskih vještina, IT tehnologije, kako se predstaviti poslodavcu, kako napisati CV, kako prepoznati svoje vještine, kako to iskoristiti za sebe. Dakle, to su sve po modulima i projekt će trajati do godinu dana. Projekt je izravno usmjeren ženama iz ciljanih skupina, to su dugotrajno nezaposlene, žene žrtve obiteljskog nasilja, one slabijeg obrazovnog statusa i žene pripadnice manjinskih skupina. Nakon prvog edukacijskog ciklusa, sama pozitivna iskustva polaznica. Žene su reagirale pozitivno i odlučile se, dakle, dalje nastavljati dolaziti na ostale edukacije, iako one to nisu obavezne. Žene su, koje su dugo nezaposlene, koje su žrtve nasilja, već neki izgubili samopouzdanje, one jako malo izlaze van, dakle samo te komunikacijske vještine koje su već neke vremenom izgubljene ili nisu imale prilike za steć, dakle to je bila prva edukacija koja bi trebala otvoriti vrata za sve sljedeće edukacije. Motiv više za sudjelovanje i činjenica da će na kraju implementacije projekta biti dodijeljene potvrde o stečenom neformalnom obrazovanju, što će im pomoći pri aplikaciji za radno mjesto. Projekt koji financijski podupire Nizozemsko veleposlanstvo školski je primjer kako edukacijama podići razinu zapošljivosti kod žena, posebice kada se radi o onima koje trpe ili su trpile nasilje od strane svojih partnera. Masa žena se ne odlučuje napustiti nasilnika iz ekonomskih razloga jer je ovisna. Dakle, samim tim ako ona uspije naći posao i ekonomski se osnažiti, veća je šansa da napusti nasilnika. Osim toga, postižemo i veću ravnopravnost i smanjujemo, dakle, siromaštvo općenito u Hrvatskoj. Ekonomska ovisnost o zlostavljaču, nažalost, prema statistikama jedan je od najčešćih razloga zašto žene ostaju u vezama. Porazni su tako primjerice rezultati istraživanja Ministarstva poljoprivrede o životu seoskih žena. Na uzorku od njih 1656, tek 23% ih je zaposleno, samo u 12% slučajeva vlasnice su obiteljskog gospodarstva, a nasilje povremeno ili svakodnevno proživljava njih čak 74%.